Poštovani slušalci, dobar dan. Ovo je još jedno izdanje emisije u Njegoševoj ulici. Kao što smo i napomenuli u prethodnoj emisiji, u današnjoj emisiji bavit ćemo se temom orijentacije i kretanja uz pomoć bijelog štapa. Termin peripatologija potiče od grčkih riječi peri, što znači svuda unokolo, patine, što znači ići, i logos, što znači teorija, odnosno nauka. Najčešće se nailazi na sljedeću definiciju. Peripatologija je nauka o vještini razvoja preostalih čula osoba oštećenog vida kako bi oni postigli optimalne orijentacije i bezbjednosti i efikasnost samostalnog kretanja. Ova naučna oblast je dio uže specijalnosti tiflološke struke. Pod orijentisanjem osobe oštećenog vida u prostoru podrazumijeva se umijeće, odnosno vještina snalaženja u velikom prostoru, među predmetima na ulicama i među zgradama u naselju i u malom prostoru, na primjer u krugu radnog mjesta. Orijentisanje u prostoru je umješnost da se pravilno odrede pravac, brzina, rastojanje, svoj položaj u prostoru i odnos prema okolnim predmetima. To je umijeće da se pravilno otkriju prepreke i da se vješto zaobiđu. Orijentacija je proces korišćenja više čula pri određivanju položaja i međusobnih odnosa predmeta koji nas okružuju. Tako shvaćena orijentacija u najvećoj mjeri zavisi od funkcije i čula, percepcije kao i intelekta. U pitanju je proces primanja, memorisanja i transformacije odgovarajućih informacija. U novije vrijeme, uz riječ orijentacija, koristi se i termin mobilitet. Ovaj termin anglosaksonskog porijekla definiše se kao sposobnost sigurnog kretanja od jednog do drugog mjesta u sredini koja nas okružuje. Pojmovi orijentacija i mobilnost su međusobno tijesno povezani. Oni se međusobno uslovljavaju. Pojam orijentacije označava upoznavanje i ocjenjivanje, a pojam mobiliteta označava savlađivanje prostora. Koji od ova dva pojma je primaran, teško je odrediti. U praksi se ova dva pojma najčešće koriste zajedno kao orijentacija i mobilitet, odnosno kretanje. Sposobnosti osoba potpuno i djelimično oštećenog vida za orijentaciju i samostalno kretanje izgrađuju se tokom života, počev od ranog djetinjstva uz korištenje određenih metoda i tehnika edukacije. Ovom pitanju u posljednje vrijeme posvećuje se sve veća pažnja sa ciljem iznalaženja optimalnih pa i kompenzatornih sredstava kojima treba da se poveća samostalnost u orijentaciji i kretanju. Svaki čovjek pa i osoba sa potpunim ili djelimičnim oštećenjem vida duboko u sebi nosi potrebu za samostalnošću. Ta se potreba nekad može samo prividno potisnuti, a nekad je i neuslovna. Takva je situacija u Crnoj Gori. Osobe oštećenog vida, bilo potpuno ili djelimično, u Crnoj Gori se ne mogu obratiti peripatologu jer ga nema. Obzirom da nema kadra, nema ni obuka, recimo za kretanje uz pomoć bijelog štapa. Snalaženje u zatvorenom prostoru, ovakve obuke uglavnom vrše tiflolozi. Osobe oštećenog vida koje koriste bijeli štap učile su same uz pomoć prijatelja, drugova, drugih osoba oštećenog vida koje koriste bijeli štap. Svakodnevni život i potrebe kao što su odlazak u školu i na radno mjesto, kupovinu u zdravstvenu ustanovu itd. iziskuju samostalnost, samostalno kretanje osobe oštećenog vida. Međutim, to nije lako postići obzirom na niz prepreka i barijera na koje se nailazi u društvu i okolini koja je organizovana po mjeri standardnih. Bilo da se osoba oštećenog vida kreće uz pomoć videćeg vodiča, bijelog štapa, psa vodiča ili drugih pomagala, eholokacija u Crnoj Gori nema polaznu osnovu i mogućnost sticanja vještina od strane stručne osobe, kao i mogućnost sticanja adekvatnih pomagala psa vodiča. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije u Njegoševoj ulici. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.